come, Mr. Tallyman, tally me banana. Daylight come and we wander home. Come, Mr. Tallyman, tally me banana. Daylight come and we wander home. Prošlo desetljeće u Hrvatskoj nije bilo manje lopovsko od ovog. Razlika je ipak u tome što glavni akteri financijskih malverzacija gotovo nikad nisu otkrivani i kažnjavani. Zanimljiv primjer je slučaj falsificiranih računa za štete koje je splitsko brodarsko poduzeće Jadroplov ispostavljalo lokalnoj podružnici Croatia osiguranja. Slijedi nevjerojatna priča za koju se splitski općinski sud dugo pravio da ne postoji. Sve je počelo 1996. kad je tadašnji član uprave za financije i kadrovsko-tehnički sektor Jadroplova Zvonko Tovla zatražio od Croatia osiguranja da im za račune za štete ispostavljane proteklih godina isplate oko 3,5 milijuna dolara. I kada sam ja došao direktoru i na odgovornom Croatia osiguranju filijala Split, da pitam zašto mi ne možemo naplatiti 3,5 milijuna dolara, onda su mi odgovorili da se radi o falsifikatima koji ne mogu biti plaćeni. Tovla je, kaže, tad doznao, a zatim se i osobno uvjerio, da se u Jadroplovu u prvoj polovini 90. godina kopirni stroj koristio često i protuzakonito. I još zanimljivije, da neki ljudi u splitskom Croatia osiguranju pokušaj prijevare nisu smatrali problemom, nego su, kao u ovim odgovorima na zahtjeve Jadroplova, reagirali s humorom. Unatoč kvalitetnom kopiranju, nećemo vam isplatiti ovaj zahtjev. Tovla je, kaže, upozorite. No, osim za ljudstvo, Tovla je tada u firmi bio odgovoran za financije. Uočio je masovnu pojavu krivotvorenja računa za odštetne zahtjeve prema Croatia osiguranju. Od 1992. do 1996. godine oko 40 falsifikata. Croatia isplatila Jadroplovu oko 4,5 milijuna kuna za uvećane ili čak nepostojeće štete. Tovla uvidom u knjigovodstvo tvrtke otkriva kriminal. Logično, ne potpisuju mu se takvi računi. Cijeli slučaj je toliko banalan da se svodi na provjeru dva računa. Jedan iz 288 i jedan 625. I to je sva mudrost ovog prilično primitivnog, ajmo reći, kriminala. Ima i zanimljivih detalja u falsificiranju koje je obavljala tvrtka Split Ship Management. Čak i čisto ovako, na prvi pogled može se utvrditi da se radi o vrlo čudnom računu, jer ovdje Hollywood nema W, nego ima V. Sam isti račun pogledao u knjigovodstvu Jadroplova, onda je ovo taj originalni račun. To je bilo 65.000 dolara. Znači, razlika između originala i falsifikata, osim Hollywooda, je 220.000 dolara. Tovla tada iz bilance Jadroplova izbacuje ove lažirane štete. I tada su mi tri člana nadzornog odbora zabranili da pošaljem izvješće ZAP-u. To je prilično bezazleno statističko izvješće, međutim opasnost je bila da bi se otkrilo da je Jadroplov, koji je do tada važio kao neki uspješni poslovni fenomen u hrvatskom brodarstvu, zapravo notorni gubitaš. Zbog toga i zbog toga što nije htio biti odgovoran za sektor koji je prebačen u privatnu tvrtku, slijedi otkaz.